Javna predškolska ustanova Dragan Kovačević u zimskim mjesecima i sezoni gripa sprovodi sve neophodne mjere kako bi se spriječilo širenje zaraze, a sa dolaskom koronavirusa ove mjere su pooštrene. Sigurnost djece im je najvažnija, pa kako ističe PR ustanove Jelena Marković, sve preporuke su ispoštovane. U našoj ustanovi trenutno boravi oko 500 djece, još uvijek nemamo preko 15 djece u grupi, osim u trostranom programu gdje su ih podijelili u dvije grupe. Poštuju se sve preporuke Instituta za javno zdravlje i Ministarstva prosvjete, redovno se provjetravaju radne sobe i radi dezinfekcija objekata. Također trudimo se, dok je ovo još uvijek lijepo vrijeme, da djeca što više borave vani na čistom vazduhu, jer kao što znamo, u radnim sobama su zabranjene te fizičke aktivnosti, znamo koliko djeca vole da se bave njima, tako da se trudimo da ih što više izvedemo. Koronavirus nije zaobišao ni zaposlene u vrtićima, a kako ističe Marković, svi se dobro osjećaju. I u ovoj situaciji javna predškolska ustanova Dragan Kovačević funkcioniše dobro i u svakodnevnoj su komunikaciji sa epidemiolozima. Negdje u dogovoru sa epidemiološkom službom poštujemo te njihove, postupamo po njihovim smjernicama i poštujemo sve mjere. Preporuke epidemiologa je da su roditelji u obavezi da djecu koja je nakon izolacije od 14 dana, a roditelji su prethodno bili inficirani, testiraju dijete kako bi nastavilo sa pohađanjem vaspitne jedinice u kojoj boravi. Znači, toga se moramo pridržavati negdje u cilju bezbjednijeg boravka svih nas. Radi lakše komunikacije sa roditeljima, a u cilju boljeg informisanja, javna predškolska ustanova Dragan Kovačević organizovaće roditeljske sastanke online. Roditelji će dobiti sve potrebne informacije za sve ono u stvari što ih interesuje. Vaspitači svakako komuniciraju sa roditeljima putem telefonskim putem ili preko Viber grupa, tako da oni sad imaju informacije, ali eto, ovo napravit ćemo ovaj roditeljski sastanak, to će biti zvanični prvi roditeljski sastanak, tako da će oni moći da pitaju za sve ono što ih interesuje. Vrijeme provedeno u vrtiću od velikog je značaja za djecu. Ovdje se druže, uče kroz igru, a mališani iz vaspitne jedinice Radost otkrili su nam zbog čega je vrtić njihovo omiljeno mjesto. Zato što si igramo, fino se i družimo. Da se igram sa drugarima. Igramo se sa drugarima i sa drugaricom. Zato što će ima igračke. Cetam, igram se sa pepom. Želi da pokažem svima drugara kako ja cetam i igram se. Igram se, učim da pevam, crtam. Učim svašta. Ono što djecu posebno raduje su novogodišnji praznici, pa će u Nikšićkim vrtićima biti organizovane razne aktivnosti. Novogodišnje aktivnosti će biti organizovane na nivou svih vaspitnih jedinica, naravno u skladu sa svim mjerama i preporukama. Vaspitači su ukrasili sve objekte da bi djeci dočarali negdje i učinili ljepšim boravak u vrtiću i dočarali tu novogodišnju čaroliju, jer znamo koliko se oni raduju u novoj godini. Djeca najbolje uče kroz igru, a iz javne predškolske ustanove Dragan Kovačević naglašavaju da je vrtić bezbjedno mjesto za sve mališane i poručuju roditeljima da mjesta za strah nema.